Započeti se razgovor o seksualnosti je teško, zato što nas nitko tome ne uči, zato što je seksualnost još uvijek tabu. Pogotovo kad ljudi imaju problem, pa prestanu o tome razgovarati, a to je vrlo često slučaj, jako teško je započeti. I što vrijeme više prolazi, to je teže započeti. Nakon 6 mjeseci je još teže nego nakon 3 mjeseca. Zašto? Jer već 6 mjeseci ovako funkcioniramo. Sad će biti još čudnije nego da smo to napravili pre 3 mjeseca. I to je jedan od važnih razloga zašto se događa da ljudi koji imaju seksualne probleme stalno i stalno odgađaju razgovor ne samo sa partnerom, nego i razgovor sa liječnikom, razgovor sa stručnjakom. I neka istraživanja pokazuju da čak u prosjeku prođe između 9 mjeseci i 2 godine od trenutka kad se pojave seksualni problemi do trenutka kad ljudi odluče o tome javno progovoriti. Upravo zbog ovog odgađanja, jer je to čudno, jer je to neobično. Dakle, ako ste već u ovom periodu, a imao sam, na primjer, u ambulanti prilike čuti da ljudi 8 godina nisu razgovarali o seksu, niti imali seksualni odnos. I onda je teško, kako ću ja sam nakon 8 godina reći, slušaj, ja bi razgovarao o nečem što traje 8 godina. Dakle, naravno da je teško. Ako se na to ne možete prisiliti, možda je jedan od odgovora, napišite. Dakle, napišite pismo svome partneru i onda mu ga ostavite. Ostavite mu ga kad znate da vas neće biti kod kuće, kad će imati vremena vaš partner ili partnerica pročitati pismo, razmisliti o tom pismu. U tom pismu napišite i kako vam je teško bilo izraziti sve ove svoje osjećaje i misli i strahovanja. I onda dogovorite kad ćete o tome razgovarati. Zakažite točan sat i dan. Jer ukoliko ste zakazali razgovor o tome, onda je zaočekivati da ćete sada o tome pričati. I onda će biti i lakše početi pričati jer imate dogovoreni termin. Vrlo slično kao i kad kod liječnika dogovorite termin. Ako onda dođete u taj termin, onda znate da će biti pitanje upravo o tome. E tako i sa svojim partnerom možete dogovoriti termin pismenim putem. Druga opcija je da potražite pomoć kod svog liječnika obiteljske medicine ili kod seksualnog terapeuta, dođete sami, ispričate koji je vaš problem i onda će liječnik i seksualni terapeut vjerojatno savjetovati da dođete sljedeći puta sa svojim partnerom. Može da pače to i napisati. A vi onda možete doći sa papirom kući i reći svom partneru, gle, doktor bi htio da i ti dođeš na zajednički razgovor. I onda zapravo tamo će krenuti razgovor. Evo, mislim da su ova dva odgovora nekako najjednostavnija za napraviti.